prijatelja Osima, jednu legendu koja je veća nek ja, majku mu jebem, to sam malo ljubav. Nemojte, molim vas, pripazite na Riječnik, javni servis. A ja jebote Riječnik, vidiš da govorimo mi kad uzmemo. Koga ti zajebavaš? Ne. Pozdravljam te Riječnik, poljubim, savete u to pametno Lenjinovo čelo tičanjem poljubat. I slušaj savjet od Osima, on može uvijek svima nama ga dati. Ajde, pozdravljam vas da ne bi više ovaj Miko na mene. Također, hvala vam lijepa, gospodine Blaževiću. Jeste vi sigurni da je ovo bio Ćiro Blažević? Jeste, jel? Da. Zato što ima jedan tip koji imitira Ćiru u originalu. Ne. Ovo je gospodin Blažević. Ja sam slušao nedavno, padao sam od smijeha, pa sam pokušao da ipak da vidim da li je to Ćiro ili ne.